testi si. Najdragocijeniji i najuzvišeniji dio muškog tijela. O kojima muškarci, kada je u pitanju zdravlje, vode premalu brigu. Naime, od raka testisa u Hrvatskoj godišnje oboli oko 200 muškaraca, a od raka prostate oko 2800. Prošle godine umrlo je njih 805. Na razini naše županije broj otkrivenih tumora prostate kreće se od 100 do 150 godišnje. Na ove brojke upozorava udruga Martišnjak z muštaci, koja je proteklog vikenda u Rovinju organizirala još jednu uspješnu akciju čiji je cilj osvijestiti građane o važnosti prevencije. Sve aktivnosti koje odrađujemo pokušavamo organizirati na neki nekonvencionalan i zabavan način, tako da smo ove subote održali zdravstvenu manifestaciju koju smo nazvali prigodno Movember Lounge, odnosno na trgu u Rovinju smo improvizirani dnevni boravak postavili kako bi svim muškarcima ali i ostalim građanima ukazali na potrebu usvajanja zdravih životnih navika. Naše građane smo nudili sa pečenim kestenima, sa strudlama od buče, voćem i toplim čajem, a sa porukom da svi u životu, bez obzira na tempo koji imamo i na stres koji svakodnevno proživljavamo, moramo stati i moramo se malo usredotočiti na sebe i moramo početi razmišljati o zdravim životnim navikama i usredotočiti se na svoje zdravlje. Radi se o bolesti koja se može uspješno liječiti ako se otkrije na vrijeme. I upravo zato muškarci ne smiju čekati pojavu simptoma. Tumor testisa najčešće se pojavljuje kao promjena u veličini, obliku, tvrdoći i težini testisa. Ovakvim se akcijama, kažu iz udruge, pokušava usaditi navika kod mladih ljudi da barem jedanput mjesečno kod tuširanja obave samo pregled testisa. Ako primijete kakve neravnine ili bolove, neka se odmah jave liječniku. A osim raka testisa i raka prostate, udruga se bavi i psihičkim poremećajima koji su podloga za brojne druge bolesti i ovisnosti. Kao udruga djelujemo tijekom cijele godine, organizirajući i sportske manifestacije i zabavne manifestacije i uključujući se u aktivnosti drugih udruga. Tako smo organizirali prije nekoliko godina i tjedan za prevenciju ovisnosti u gradu Rovinju. Tu smo imali jedan niz predavanja i edukacija za građanstvo, ali i za same studente i učenike. A također smo organizirali i tribinu o cijepljenju za i protiv. I tu smo isto imali jako velik odaziv građana i svakako su javnozdravstvene teme nešto sa čime ćemo se baviti i u buduće. Ako možemo jedan dan godišnje posvetiti registraciji i osiguranju auta, onda možemo i jedan put godišnje razmisliti o bolestima u obitelji, javiti se našem liječniku i napraviti osnovni set pretraga, jer jedan preventivni pregled godišnje može spasiti život.